Većina od 280 stanovnika koji svih 12 mjeseci u godini žive u općini Dobretići, te onih koji su glasali putem pošte, za novog načelnika izabrali su 25-godišnjeg Ivu Čakarića, kandidata HSS-a Stjepana Radića. Svojom petomjesečnom kampanjom Čakarić je uvjerljivo pobjedio HDZ BiH, kako u trci za načelnika, tako i u općinskom vijeću. Sad već davne 1992. godine, roditelje tada jednoj pogodišnjeg Ive Čakarića kao i blizu 5000 Pougaraca, ratne su strahote prognale iz Dobretića. 24 godine poslije, Ivo napušta radno mjesto na Građevinskom fakultetu u Rijeci, vraća se u rodni kraj te utrci za načelnika glasovima redovnih i glasača putem pošte ubjedljivo pobjeđuje kandidata HDZ-a Bosne i Hercegovine. Nažalost, iako najmlađi načelnik u Bosni i Hercegovini, rijetko će sretati svoje vršnjake. Ljudi koji žive 24 sata, 12 mjeseci ovdje u ovoj župi je oko 250 duša. Uglavnom je to staračka populacija. Stoga i ne čudi što je u školskoj zgradi svake godine manje učenika koji nastavu pohađaju od 1. do 5. razreda, kažu učiteljice, za razliku od onog predratnog vremena u kojem se broj osnovaca mjerio hiljadama. Spominjalo se nam čak 2000 i preko da je prelazio broj, ali evo sad 9 učenika. I do godine očekujemo 5 učenika u najboljoj varijanti. Usto, stanovnici općine Dobretići moraju birati dane u koje će se razboljeti jer ljekar u novoizgrađenu ambulantu dolazi iz Jajca 2 puta sedmično. Iz Jajca se najčešće stiže i na posao u općinu i ostale budžetske institucije. Smiješno je, znači reći, ali najveći privredni subjekt su općina i policija. Uz to još šumarija, znači otprilike svaki upošljava po 10 zaposlenih. A općinski budžet od blizu pola miliona maraka puni se tranšama iz kantonalnog budžeta te pripadajućim sredstvima od neizravnih poreza. Novi načelnik vjeruje da će ako ništa zaustaviti odlazak, a vjeruje da će svojim primjerom ohrabriti i one koji vjeruju da ovdje ima života.